Skeniranjem QR koda na mobitelu se dobije lista s imenima svih 13 poginulih naših suboraca, koji su navedeni i na spomen ploči. To je u stvari zajednička stranica veze prema pojedinačnim stranicama sjećanja. Lista s imenima poginulih poredana je po abecednom redu, a svaki poginuli ima kratki uvod nakon čega postoji mogućnost odabira stranice sjećanja. Stranica sjećanja počinje s naslovnom fotografijom. Možete primijetiti da je u obradu fotografije i kompletan dizajn stranice uloženo dosta truda. Prilikom izrade i dizajniranja digitalne platforme Ljudi koje pamtimo, vodilo se računa o tome da svaka stranica sjećanja i u vizualnom smislu bude prilagođena svojoj svrsi, te da na dostojanstven način prezentira svakog poginulog branitelja. Nakon naslovne slike slijedi kratki životopis i ratni put, mjesto i opis pogibije, a nakon toga mjesto i opis sahrane te eventualna posmrtna odlikovanja. Zatim slijedi amblem postrojbe kojoj je poginuli pripadao, kao i kratki opis postrojbe, te zahvala svima koji posjećuju grob i spomen obilježje. Na kraju stranice sjećanja nalazi se ikona Ljudi koje pamtimo,
koja nas pozicionira na središnju digitalnu platformu projekta. Sada se nalazimo na bazi cjelokupnog projekta, a to je središnja digitalna platforma ljudi koje pamtimo. 3 su osnovna elementa ovog projekta. Središnja digitalna platforma, stranice sjećanja gdje svaki poginuli hrvatski branitelj ima svoju stranicu i zajedničke stranice veze koje se koriste kod spomenika i spomen ploča, odnosno mjesta gdje se nalazi popis većeg broja poginulih. Na primjeru zajedničkog spomen obilježja na groblju u Brodskom Stupniku, gdje je sahranjen Žarko Manjka s Crvenkapa, može se vidjeti smisao zajedničke stranice veze. Ovako izgleda to zajedničko spomen obilježje. Kada bi svaki poginuli koji je sahranjen na ovom groblju imao svoj QR kod kao poveznicu prema stranici sjećanja, to bi izgledalo ovako. Takvo rješenje bi nagrdilo ovo spomen obilježje. Iz tog razloga ide se na ovakvo rješenje, gdje se postavlja samo jedna pločica s QR kodom koji je poveznica prema zajedničkoj stranici veze na kojoj se nalazi isti popis poginulih kao i na samom zajedničkom spomen obilježju. Evo nas nazad na središnjoj digitalnoj platformi, koja odmah na početku ima kratki opis projekta i način na koji se platforma koristi. Najveći heroji Domovinskog rata nalaze se u galeriji. Preko njihove slike može se pristupiti stranici sjećanja. Na primjer, klikom na sliku Žarka Manjka sa Crvenkape dobivamo njegovu stranicu sjećanja. Količina i vrsta prikazanog sadržaja ovisi o dostupnosti, odnosno dostavi materijala, prvenstveno teksta, slika i videa od strane obitelji i suboraca. U nekim slučajevima djelomični izvor sadržaja može biti i internet. Na primjeru Crvenkape može se vidjeti da sadržaj stranice sjećanja može biti i video, te lokacija groblja, odnosno grobnog mjesta na groblju. Odabirom ikone ljudi koje pamtimo, opet se vraćamo na središnju digitalnu platformu. Ispod galerije najvećih heroja Domovinskog rata nalazi se izbornik sa svim slojima abecede, tako da se do stranice sjećanja može doći i odabirom prvog slova prezimena. Ispod toga nalazi se popis zajedničkih spomen obilježja, koji imaju QR kod. Zajednička spomen obilježja također su poredana abecednim redom. Odabirom Dubrovnik-Osojnik 145. brigada dobivamo zajedničku stranicu veze, istu onu koja se dobije skeniranjem QR koda na samoj lokaciji u Osojniku. To znači da se sa središnje digitalne platforme može pristupiti svim zajedničkim stranicama veze koji su do sada postale dio projekta, a samim tim i svim stranicama sjećanja koje su povezane s njima. Sada bi bilo prikladno reći nešto i o tehnologiji koja se koristila pri dimenzioniranju
i strukturiranju digitalne platforme ljudi koje pamtimo. Naime, ona je izrađena u takozvanoj RWD tehnologiji, što je skraćenica od Responsive Web Design, a to znači da se radi o najmodernijim digitalnim alatima koji između ostaloga omogućuju i automatsku prilagodbu sadržaja svim oblicima i dimenzijama ekrana. S obzirom da se sadržaj platforme uglavnom pregledava na mobitelu, pogledajmo sada kroz simulaciju ekrana mobitela kako to izgleda u portret modu. Klikom na fotografiju Jean-Michel Nicoliera dobije se njegova stranica sjećanja. Njegova stranica specifična je po tome što je trojezična, naime, napravljena je na hrvatskom, engleskom i francuskom jeziku. Vraćamo se sada ponovo u pejzažni mod, koji je prilagođen za pregledavanje na stolnom računalu ili laptopu, ali i za ovakav oblik prezentacije kao što je YouTube. Važno je reći da se stranica sjećanja izrađuje isključivo na osnovu pismene suglasnosti obitelji ili suboraca, što sadržaju daje apsolutnu autentičnost i legitimitet. Isto tako, svaka stranica sjećanja podložna je doradi i promjenama u slučaju novih informacija i spoznaja vezanim uz poginulog branitelja. Jedan od primjera za to je francuski dragovoljac i branitelj Vukovara Jean-Michel Nicolier. Njegova stranica sjećanja napravljena je dok je on još bio na popisu nestalih i u skladu s tim prezentiran je njegov ratni put kao i tragična sudbina nakon okupacije Vukovara. Pronalaskom njegovih posmrtnih ostataka potrebno je doraditi stranicu sjećanja i nadopuniti je s novim informacijama i fotografijama.